divlje srce grada. Mladimak je to koji savršeno pristaje zoološkom vrtu grada Zagreba, jednom od najljepših zooloških vrtova Srednje Europe. Smješten je u parku Maksimiru, koji se nalazi samo nekoliko kilometara od glavnog zagrebačkog trga. Šetnja njegovim alejama razotkriva priče s mnogo ljubavi. One između životinja koje tamo žive, ljudi koji se o njima brinu, te Zagrepčana i njihovih gostiju, koji otkrivaju veličanstven svijet životinja. Zoološki vrt grada Zagreba dom je mnogobrojnim vrstama životinja. Sisavcima, pticama, gmazovima, vodozemcima, ribama i beskralješnjacima. Iza vrta povijest je duga gotovo 100 godina, a veliki jubilej dočekat će kao jedinstveno mjesto u Hrvatskoj, koje se bavi edukacijom građana o životinjskom svijetu, te istraživanjima i zaštitom životinja i prirode u cjelini. Naš najdraži zoološki vrt na svijetu smjestio se u 100-godišnjoj Maksimirskoj šumi. Osnivanje, odnosno otvaranje zoološkog vrta grada Zagreba bilo je 27. lipnja 1925. godine. Otvorio ga je i prvi direktor Mijo Plemeniti Filipović. Započelo se vrlo skromno na prvom otoku sa 3 lisice i 2 sove, no već 1926. godine zoološki vrt je brojio preko 320 životinja i tome su naravno pripomogli imućni stanovnici grada Zagreba. I odmah od 1926. godine bilježimo dolazak i leoparda i lavova, a iza mojih leđa je prva čvrsta nastamba koja je napravljena ovdje na prvom otoku, a to je začarani dvorac u kojem su bili vukovi. Tako da danas imamo 7 hektara, da kažemo, mi smo toliko veliki, ali jedan od manjih zooloških vrtova, gradski zoološki vrt. Zoološki vrt grada Zagreba najstariji je zoološki vrt u Hrvatskoj. Njegova arhitektura plijeni poglede kako posjetitelja, tako i umjetnika, arhitekata i urbanista. Već u prvim godinama postojanja vrta do 1931. godine izgrađeni su mnogi objekti koji se danas njeguju kao povijesna i kulturna baština. Zoološki vrt grada Zagreba je uvijek bio zanimljiv arhitektima, pa tako imamo zanimljiv lavlji most sa 4 lava koji je napravljen 1928. godine od arhitekta Turkalja, na kojem se sva djeca svih generacija i posjetitelja Zagrepčana vole fotografirati. Isto tako se vole fotografirati na onim veličanstvenim Egipćanima koji su viši od preko 5 metra. Zatim tu je vrlo zanimljiv napoljski ribar, ali osim ove faune možemo reći da je Zoološki vrt grada Zagreba i pravi botanički vrt. Trenutno najveće promjene su već pokrenute 90. godina, što u samom broju životinja, što izgledu nastambi, i to je sve nastavljeno, pa tako bih rekao neki najveći koraci su izrada nove lavlje nastambe 2014. godine, te modernizacija faza 1, kako mi zovemo, gdje je napravljeno preko 15 novih objekata, a sa time nastavljamo i danas. Danas Zoološki vrt grada Zagreba ima preko 370 vrsta životinja i preko 8000 jedinki. Kako bi nastambe bile što sličnije prirodnim staništima životinja, stalno se unaprijeđuju. Primjer za to je i lavlja stijena Kidepo. Nova nastamba za afričke lavove i životinje koje obitavaju na stjenovitim brdima afričkih savana. Naša današnja misija je zaštita ugroženih vrsta, edukacija građana i to je ono što je velika promjena svih zooloških vrtova, pa to i grada Zagreba. I ono što nam je ipak najbitnije, to je da se naše životinje osjećaju iznimno dobro, pa ćemo tako i u budućnosti nastaviti ovaj trend izrade novih nastambi primjerenih za svaku vrstu životinja. U sastavu ustanove Zoološki vrt grada Zagreba nalaze se i sklonište za nezbrinute životinje grada Zagreba, te Zagrebački životinski kutak. Mi kroz ustanovu i kroz Dumovec i u suradnji sa Zoološkim vrtom i našim stručnjacima zbrinjavamo, odnosno imamo intervencije na 800 divljih životinja grada Zagreba. Posebnu ulogu u radu sa životinjama u Zoološkom vrtu imaju zoolozi. U Zoološkom vrtu grada Zagreba radi 5 zoologa i njihove su odgovornosti u biti podijeljene prema skupinama životinja, odnosno jedan zoolog je zadužen za isključivo za sisavce, jedan za ptice, jedan za vodozemce, gmazove i ribe. Tu smo još dvije zoologinje, znači ja i kolegica, koje se bavimo koordinacijom programa Timaritelji priče o životinjama i javno hranjenje, gdje znači posjetitelji svakim danom mogu saznati u određeno vrijeme
jako puno informacija o životinjama koje ih zanimaju i sve su informacije iz prve ruke obzirom da to pričaju baš timaritelji. U cilju lakšeg rada sa životinjama, u Zoološkom vrtu timaritelji životinje treniraju kroz pozitivnu motivaciju. Najčešća motivacija im je omiljena hrana. Trening kroz pozitivnu motivaciju olakšava svakodnevni rad i pritom umanjuje eventualni stres, posebice u postupcima kao što su veterinarski pregledi i transporti. Zahvaljujući takvim treninzima, životinje se zbližavaju sa svojim timariteljima i fizičke preglede doživljavaju kao dio dnevne rutine. Timaritelj na taj način ima izvrsnu priliku jednostavno odraditi pregled fizičkog stanja u potpunosti, procijeniti zdravlje i uočiti možebitne ozljede. U vrtu svakodnevno provodimo i obogaćivanje životnog prostora. Dakle, životinjama ne nudimo hranu svaki dan na isti način. Znači, radimo, izrađujemo im hranilice tako da se životinje potrude ispoljiti svoja prirodna ponašanja, odnosno da mogu njuškati, kopati, tražiti hranu. Isto tako izrađujemo im igračke i svaki dan u Zoološkom vrtu im je drugačiji, odnosno zanimljiviji, nije im dosadno i veselije su. Zoološki vrt Grada Zagreba veliku važnost pridaje podučavanju posjetitelja. Za djecu i njihove obitelji priprema raznovrsne edukativne sadržaje tijekom cijele godine. Kroz naše edukativne službe na programe prolazi negdje oko 26.000 djece. Znači, to su djeca koja žele odraditi neki školski program kod nas ili jednostavno dođu u obilazak, mi im organiziramo nekakav naš program ili žele doći pa provesti ljeto kod nas ili taj naš noćni program ili ekoakademija, što je recimo nešto ekološki, kako da ih osvijestimo, da postanu svjesni koliko je planet Zemlja bitan. Znači, edukacija ima jednu zanimljivu ulogu u biti da educiramo ne samo polaznike naših programa nego i širu javnost i to je jedna od glavnih uloga zooloških vrtova. Evo, ponosni smo što naša edukacija zapravo ima jako puno korisnika kroz godinu i koji dosta tog nauče i odlaze s drugačijim mišljenjem iz našeg zoološkog vrta. Zoološki vrt Grada Zagreba prostire se na površini od 7 hektara u južnom dijelu Parka Maksimira. Broj 370 vrsta životinja i preko 8000 jedinki iz gotovo svih kontinenata. Jedna od najvećih zvijezda u Zagrebačkom zoološkom vrtu su definitivno naši afrički lavovi. Upravo se nalazimo ispred afričke, znači, stijene koje se zove Kidepo. Iza nas se nalaze afrički lavovi. Točnije, u Zagrebačkom zoološkom vrtu imamo sveukupno 5 lavova. Znači, 2 lava i 3 lavice. Najstariji je, znači, lav Kongo koji ima 21 godinu. Zatim idu lavice koje su ujedno i sestre Niota i Ana 13 godina. Pa opet lav koji se zove Leo 12 godina. I naša, znači, mezimica, najmlađi član, znači lavica Uzuri, ima 3 godine. Za jelovnike životinja zadužen je nutricionist. U dogovoru sa nutricionistom timaritelj dogovara, znači, određenu kilažu koju će hrane dobivati, znači, naši lavovi. Sigurnosni razloga, točnije radi njihovog zdravlja, tako da nam se ne bi desilo da su nam lavovi, ajmo reći, predebili. Tako da trenutno, znači, muški lavovi dobivaju oko 5 kg mesa, a ženke oko 4 kg. Lav s pravom nosi nadimak kralj životinja. Većinu vremena provodi hraneći se, odmarajući se i spavajući. U prosjeku lavovi 18 sati ili spavaju ili se izležavaju. Najviše borave, znači, kod nas ovdje u vanjskom nastambi, izležavaju se i odmaraju. Pored lavova u Zoološkom vrtu Grada Zagreba mogu se vidjeti još neke veličanstvene velike mačke, leopard, serval i ris. Na jednu su priču s risom u Zoološkom vrtu posebno ponosni. Naime, upravo je tamo mladi ris Martin 2017. godine pripreman za uspješnu reintrodukciju u prirodu. Dvogodišnji mužjak kineskog leoparda u Zagreb je stigao iz Krakova. Ime mu je Tadzik. Predstavnik je ugrožene endemske podvrste leoparda. Živi samo u sjeveroistočnoj Kini. Procjenjuje se da u prirodi ima manje od 500 jedinki njegove vrste. U Zagrebu Tadzik gospodari nastambom, koja je prepuna bujne vegetacije. U samom središtu zoološkog vrta nalazi se Zebrin trg, koji je uređen u sklopu projekta Modernizacija zoološkog vrta Grada Zagreba. Prva faza. Osim kao odmorište, trg se koristi i za edukativne događaje. U Zoološkom vrtu Grada Zagreba svoj dom imaju 3 zebre.
Sabina i Gustav ponosni su roditelji šarmantne Čiz. Zebre su sisavci koji spadaju u porodicu konja. Žive u obiteljskim skupinama koje čini jedan mužjak, nekoliko ženki i njihovi mladunci. Mužjaci brane krdo od drugih mužjaka, a i među ženkama postoji hijerarhija. Imaju sjajno krzno s bijelim prugama na crnoj podlozi. Pruge su okomite, ali na bokovima prema kopitima prelaze u horizontalne. Pruge su kamuflaža za bolju zaštitu od predatora. Raspored i izgled pruga je jedinstven za svaku jedinku, poput otisaka prsta kod čovjeka. Jedan od najatraktivnijih paviljona u zoološkom vrtu svakako je tropska kuća. Tamo posjetitelji mogu upoznati razne egzotične gmazove, ptice i sisavce. Imamo dosta gmazova. Izdvojio bi komodo zmaja, najvećeg otrovnog guštera na svijetu, i veliku količinu zmija. Što se zmija tiče, mislim da je zanimljivo, u mom poslu bar, zanimljivo gledati reakcije ljudi. Kad se prvi put susretnu sa zmijama, i pogotovo male djece, mislim da je to taj edukacijski dio vrlo bitan. Zoološki vrt grada Zagreba nastanjuju i brojne vrste gmazova i vodozemaca, od malenih nebesko-plavih milijamovskih macaklina do najvećeg guštera na svijetu, komodskog varana. Zoološki vrt grada Zagreba poznat je i po edukativnoj izložbi autohtonih zmija, koja obuhvaća sve vrste koje možemo sresti u Hrvatskoj. Uz samo izlaganje vrsta, aktivno se radi i na očuvanju gmazova i vodozemaca, kako sudjelovanjem u međunarodnim uzgojnim projektima, tako i o projektima zaštite autohtonih vrsta poput čovječje ribice, riječne kornjače i planinskog žutokruga. Zbirka gmazova i vodozemaca u zoovrtu danas broji preko 150 vrsta. Pogled na terarije s otrovnim i neotrovnim zmijama kod većine posjetitelja izaziva veliko strahopoštovanje. U Republici Hrvatskoj imamo tri otrovne zmije, planinski žutokrug, poskoka i riđevku. A mi u vrtu imamo 30 vrsta drugih otrovnih zmija i malo više neotrovnih. Jeste li upoznali Mikija, zvijezdu tropske kuće? U rukama držim Mikija, to je kraljevski piton, sad je nekakvih 6-7 godina i on je glavna zvijezda naše tropske kuće. Njega ljudi upoznaju se sa zmijama preko njega. Najstariji stanovnik maksimirskog zvjerinjaka i nilski krokodil. Timaritelji procjenjuju da ima oko 70 godina. U Zagreb je stigao 1972. godine, baš na otvaranje tropske kuće. Tamo živi i danas, a dane provodi u bazenu i kraj njega. Vodu jednako voli i obitelj morskih lavova. Zagi, Edit i Malena Luce ne mare za vremensku prognozu. Osvježenje u bazenu vole i ljeti i zimi. 4 puta dnevno se hrane. Prilika je to kada ih kroz zanimljiv trening i priču bolje upoznaju i posjetitelji zoološkog vrta. Budući da je riječ o inteligentnim i zaigranim životinjama, redovito im se životni prostor obogaćuje različitim igračkama. Nastamba za merkate dočarava travnjake Južne Afrike. Merkati su jako društveni sisavci. Žive u zajednicama do 30 jedinki, a dok su na otvorenome, jedna jedinka ima ulogu zaštitara. Ako se pojavi grabežljivac, brzo upozorava ostale. U prirodi žive na suhim travnjacima. U zemlji kopaju nastambe, ali traže i hranu. Sve jedi su, pa im se na jelovniku, pored korijenja i druge hrane biljnog podrijetla, nađu i kukci, zmije, štakori i ptice. Divovski mravojed Oliver iz Burforda je stigao 2015. godine. Dvije godine kasnije na zagrebačkoj mu se adresi pridružila Ariel iz Amsterdama. Divovski mravojed najveći je od 4 vrste mravojeda. Ime mu razotkriva zadivljujuće mjere. Od vrha njuške do kraja repa može biti dug preko 2 metra, te imati gotovo 40 kilograma. Fascinantan je i podatak da mravojed može izvući i uvući jezik do 160 puta u minuti. Nema zube, ali može vrlo dobro kopati, što mu koristi pri otvaranju mravinjaka i termitnjaka. Najmanje istančano osjetilo vida nadoknađuje izuzetnim osjetilom njuha. Ono je čak 40 puta jače od njuha kod ljudi. U zoološkom vrtu grada Zagreba
mogu se vidjeti prekrasne crvene pande, poznate i pod nazivom mala panda, obitava na jugoistoku Azije. A brojnost mu se u posljednjih pola stoljeća drastično smanjila zbog fragmentacije staništa, sječe šuma, njihove prenamjene, krivolova i trgovine. Žive u srodstvenim grupama od 3 do 5 jedinki ili samostalno, na teritoriju koji obilježavaju mirisom. Danas u Zoološkom vrtu grada Zagreba stanuje 6,5-godišnji mužak Popi, 4,5-godišnja Ema i njihovo mladunče Grga, jedna od najpoznatijih životinskih obitelji Zoološkog vrta grada Zagreba, zasigurno je grupa bjelorukih gibona, koju čine mužak Kenti, ženka Kulička i mladunče Fiona. Tradicija glavnog maksimirskog sportskog prognostičara Kenta je da predviđa rezultate nogometnih utakmica. Zapravo je to dio procesa obogaćivanja životnog prostora koji se svakodnevno provodi za životinje Zoološkog vrta. U aktivnost prognoziranja su se uključili i ostali članovi obiteljske skupine gibona, što posebno veseli posjetitelje i najvatrenije navijače koji s nestrpljenjem iščekuju svaku novu prognozu. Volijera za afričke ptice močvarice sagrađena je u sklopu projekta Modernizacija Zoološkog vrta grada Zagreba, prva faza. Volijeru nastanjuje čak 11 vrsta afričkih ptica te jedan sisavac. Među najzanimljivijim pticama su krunati ždral, ugrožen na globalnoj razini, te blistavi ibis, kritično ugrožen u Hrvatskoj. Tu su još i plavolica roda, najmanja roda na svijetu. Afrička žličarka, gak, egipatska guska, batoglava čaplja, mala bijela čaplja, čaplja govedarica i sveti ibis. Afrička volijera prikazuje ptiči svijet poplavnih ravnica istočne Afrike. Neke od ptica su selice koje ljeta provode u Europi, a zime u Africi. Većina vrsta su kolonijalne gnjezdarice koje vole društvo svoje te drugih vrsta. Jedini sisavac u volijeri je dik-dik. Riječ je o jednoj od najmanjih vrsta antilopa na svijetu. Kako bi te čudesne životinje posjetitelji mogli vidjeti bez vizualnih prepreka, mogu ući u volijeru. Zahvaljujući takvoj takozvanoj walk-in volijeri, posjetitelji ih mogu promatrati pri hranjenju, letu te gnježđenju. U Zoološkom vrtu grada Zagreba živi više od 70 različitih vrsta ptica iz svih krajeva svijeta. Među njima i sokorska gugutka, koja je iz prirode nestala daleke 1972. godine. Ali su je zoološki vrtovi poput Zoološkog vrta grada Zagreba, koji je uspješno uzgajaju, spasili od izumiranja, te dalmatinski pelikan, stručnog naziva Kudravi Nesit, koji je iz Hrvatske iščezao još početkom 20. stoljeća, a najveća je vrsta pelikana na svijetu. Dalmatinski pelikani koji su ugrožena vrsta, crveni ibisi kojih imamo 18 jedinki i što su jako lijepe ptice, potječu iz Južne Amerike. Onda imamo razne vrste papiga kao što su modrožute are, patuljaste are, kakadue, bjeloglave supove, orlove, štekavce, znači koji su isto dosta zaštićeni, pa evo, imaju prekrasnu volijeru u kojoj mogu slobodno letjeti. Walk-in nastamba za prstenasto repe lemure jedna je od posjetiteljima najdražih u Zoološkom vrtu grada Zagreba. Ona zaljubljenicima u životinski svijet omogućuje uživanje u neposrednoj blizini lemura. Nastamba je dio tematske cjeline Madagaskar, koja još obuhvaća nastambe za madagaskarske ptice i kornjače. Paviljon za majmune izgrađen je 1931. godine. Tamo danas žive 4 vrste majmuna, čimpanza, crno-bijeli gvereza, crni urlikavac i indijski sveti majmun. U Zoološkom vrtu trenutačno se može upoznati 13 vrsta majmuna. Među njima je najveća čimpanza, koja može težiti 60 kg, a najmanja vrsta je miši lemur koji ima svega 50 grama. Životni prostor majmunima se redovito obogaćuje jer te životinje vole i traže svakodnevne izazove i poticaje. Prvi vukovi, točnije vuk i dvije vučice, u Zoološki su vrt grada Zagreba stigli već 1926. godine. Tada su bili smješteni u prvoj izgrađenoj nastambi, kuli koja je dobila naziv Začarani dvor. Trenutačno u Zoološkom vrtu živi 5 vukova, roditelji s 3 mladunca. Nastamba za vukove gusto je obrasla grmljem i drvećem.
čime se nastoji simulirati njihovo prirodno stanište, šuma. Tijekom svakog posjeta zoološkom vrtu, posjetitelji se kroz program Timaritelji pričaju o životinjama, mogu pobliže upoznati s radom timaritelja i naučiti nešto novo o životinjama koje tamo žive. Svakodnevno se u zoološkom vrtu održavaju javna hranjenja. Na prvom Maksimirskom jezeru, koje djelomično okružuje zoološki vrt grada Zagreba, mogu se vidjeti crvenokljuni labudovi, ali i cijeli niz slobodno živućih životinja poput čaplji, divljih pataka i barskih kornjača. Prije nešto manje od 100 godina, stanovnici zoološkog vrta mogli su se vidjeti i u središtu grada. Naime, 30. su i godina prošlog stoljeća timaritelji vodili po gradu i tako prikupljali novac za razvoj zoološkog vrta. Jedna je to od anegdota koja prikazuje koliko su važne uloge u povijesti zoološkog vrta grada Zagreba imali i njegovi ljudi i životinje. Divlje srce grada danas ispisuje drugačije, ali također živopisne priče. Ne čudi stoga činjenica da je trenutačno 4. najposjećenije turističko odredište u zemlji.